Nakon razornog 15-godišnjeg građanskog rata koji je počeo krajem 70-ih godina, nacionalni park Zinav u Mozambiku godinama su zvali Tihi park. Vladao je taj jezivi osjećaj mrtvačke tišine. Nije bilo ni ptice, ni insekta, ni životinje na vidiku. Organizacija Parkovi mira i vlada Mozambika udružili su snage u pokušaju da obnove životinski fond i parku vrate staru slavu. Riječ je o 400.000 hektara zemlje, ima drveća i životinja, pravi raj. Do sad su uspjeli vratiti lavove i leoparde, zebre i antilope. Na kraju je red na ove životinje. Crni i bijeli nosorozi bit će posljednje historijske vrste koje će biti vraćene u Zinav. Očigledno je da će se povratkom većih vrsta vratiti i one manje, poput ptica i buba. Ovo je prvi put u 40 godina da Zinavom hodaju nosorozi. Njihovo premještanje iz Južnoafričke republike nije bio mali poduhvat. Riječ je o životinjama koje mogu biti teške i do 2,5 tone. Do sad je transportovano 19 bijelih nosoroga, čime je otvoren put za prebacivanje ukupno 40 crnih i bijelih nosoroga. Bila je potrebna politička volja i sve komplikacije s tim koje idu. To je pokazatelj šta je Mozambik spreman učiniti za očuvanje divljine. Riječ je o 60-70 sati vožnje. To je najduži transport nosoroga koji je ikad preduzet. Životinje su prvo prebačene u specijalni rezervat Maputo u Mozambiku. Tu su se 2 dana odmarale i rehidrirale, da bi potom bile prebačene u Zinave. Na neki način dokazali smo da je ovo novi način za transport nosoroga preko cijelog kontinenta. To nikada ranije niko nije uradio. Na ovaj način ponovo možemo naseliti zaštićene zone u državama koje su vrlo daleko od Južnoafričke republike. Na svijetu ima približno 5.000 crnih i 18.000 bijelih nosoroga. Kao zaštita od lovokradica bit će smješteni u posebno čuvanom dijelu parka. Nevjerovatan je osjećaj biti dio ovoga, jako emotivno. Populacija se već počela širiti dolaskom ovog mališana na svijet. Ermina Gakić-Kulenović, Al Jazeera.